Krenemo sa našom biblijskom podukom na temu krštenja u Duhu Svetom, što je iznimno važna tema. Hvala ti, Isuse. I očito je da ova tri dana nisu dovoljna da mi zahvatimo tu temu, u principu tek temelje postavljamo, pa evo ja molim svih da ostanu uključeni, je tema iznimno važna. Znači, najprije nitko ne može aktivno, istinski služiti bez da je ispunjen Duhom Svetim, i to rastuće više. I onda od onih koji nisu u službi, znači tijelo, crkva, koji su kao obični kršćani, ni oni ne mogu ništa napraviti za sebe, hvala ti se, ni za druge, ako nisu ispunjeni Duhom Svetim. Ja bi da mi odmah razlučimo one koji su aktivno u službi i one koji su samo kršćani, koji isto trebaju biti u službi, ali je to drugi vid službe. U oba slučaja ću to naglasiti, vi morate ili mi moramo biti ispunjeni ili podupirani od strane Duha Svetoga. Što više, nema Kristove crkve gdje nema Duha Svetoga. Ona je počela, i doista to je i očito, u Djelima apostolskim drugo poglavlje. Tad je doista počelo ono što je Isus Krist dao svojim učenicima kao određenje ili zadatak, a to je da evanđelje nose u svijet i da učine sve narode njegovim učenicima i da ih krste ili preplave sa ljubavlju, sa mudrošću i sa snagom Duha Božjega. To znači krste u ime Oca i Sina, Duha Svetoga, kad se razumije. Dakle, mi ne možemo, nismo, nećemo nikad uspjeti u tome na nijednoj razini, jer postoje razine kršćanstva, ako mi doista nismo ispunjeni, to rastuće više sa Duhom Svetim. Većina nisu. Posljedica čega je da su njihovi životi besplodni u svakom pogledu. A mi ćemo danas, ako ne onda sigurno ovih dana, kad se nastavi biblijska poduka, naučiti da mi ne možemo ni ljubiti bez Duha Svetoga, jer je to odmah bilo u Djelima apostolskim drugo poglavlje, nakon što su progovorili u jezicima, nakon što su se, hvala ti Isuse, veličala Božja djela među različitim narodima i narodnostima koji su primili očiti znak, nakon što je Petar tek tad u duhu mogao razumjeti pisma i obratio je 3000 ljudi po Duhu Svetome jednom propovjede, onda se mnoštvo vjernika, hvala ti Isuse, udružilo u jedno ljubavno tijelo, hvala ti Isuse, i po meni, a evo nisam jedini, ali po mene sigurno, i po Esek William Kenyonu i po John G. Lakeu, najizrazitiji i najznakovitiji izražaj ispunjenja Duha Svetoga je što su bili nesebični i oni su cijenili malo sve što su imali i spremni su bili uložiti sve da se evanđelje širi. I zato kaže, hvala tebi Isuse, prodavali bi posjede i imovinu, imali su sve zajedničko, dijelili su svima, i na drugom mjestu kaže, stavljali su pred noge apostolima, to znači da se evanđelje širi. Dakle, nitko ne može biti nesebičan bez upliva Duha Svetog Božjeg, koji je ništa drugo nego zračenje Božjeg Svetog Duha ljubavi. I mi se hoćemo toga dotaknuti, zato što ljudi imaju pogrešnu ideju o Duhu Svetome, imaju pogrešnu ideju o Bogu i Otcu i ne razumiju njegovo djelovanje prema nama, što je djelovanje Duha Svetoga, i onda oni očekuju neke filmske spektakle i ne razumiju o čemu ovisi djelovanje Duha Svetog Božeg ili zračenje božanske ljubavi. Mi to moramo naučiti. Stoga, evo Isuse, sve si čuo, ja te zovem Isuse u pomoć, Isuse dođi, Isuse pristupi, Isuse osvijetli, Isuse osnaži, Isuse vodi. Bez tebe ne možemo ništa, ali s tobom, tvojom potporom, sasvim izvjesno sve. Predajem ti, Isuse, i ove ljude koji slušaju sebe samoga, Isuse, ovo cijelo predavanje i sve one koji će slušati, Isuse, neka se proslavi tvoje sveto ime, a tako i hoće biti, Isuse, tebi na slavu. Amen. Dakle, da ponovimo. A ovdje, unutar nove kretnje duha, u biblijskoj poduci, mi dolazimo na najnižu razinu, a to je temelj. Najnižu razinu, a to je temelj. Bilo djelovanje u ljubavi, bilo naravno evo sposobnosti kršćanina, bilo prisvajanja blagoslova, mi dolazimo na najnižu razinu i pozivamo sve da se i oni vrate i da preispitaju sebe, i tamo gdje nisu dovoljni ili zadovoljavajući, da ulože napor i da naprave kvalitetnu promjenu ili promjenu u kvaliteti. Dakle, kršćanin, to smo mi, mora prebivati u Djelima apostolskim što se tiče načina života.
Jer kršćanin, o tome govori knjižica broj 17, a to je Kristova crkva 1, onaj u kojem je Duh Sveti ili Kristov Duh aktivan. To je obilježje Kristove crkve. Ako je Duh Sveti Boži u njemu aktivan, onda se moraju u njemu i po njemu očitovati plodovi ili darovi duha. I samo na taj način, istime, on može za Isusa Krista kao njegovo tijelo obaviti spomenuti zadatak koji je jasno dan pred Isusov uzašće. To je taj trenutak prije nego Isus uzlazi na nebo, Marko 16:15-20 i Matej 28:18-20. U oba slučaja Isus učenicima daje nalog da idu u svijet i da propovijedaju evanđelje. Najprije propovijedaju, na drugom mjestu kaže da učine učenicima sve narode i onda idu u djelovanja Duha Svetoga. Ovdje kaže da je krste u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ovdje kaže ovo su znaci koji će pratiti one koji vjeruju u moje ime. Polagat će ruke na bolesne, izgonit će zle duhove i lovim redom. No, hvala ti Isuse, izgonit će zle duhove, novim će jezicima zborit. Ako uzmu što otrovno neće, ako uzmu popiju što otrovno neće im nauditi, ako uzmu zmije u ruke, hvala ti, uzimat će zmije u ruke i polagat će ruke na bolesne i, ne, i oni se hoće oporavljati. Znači tih pet nas obično zanima ova tri, sad za zmije i za otrov više manje, ako nam i to treba. Znači najprije su oni bili podučeni i opskrbljeni da nose riječ i onda su bili po duhu osnaženi ili pomazani da tu riječ potvrde i samo to su istinski kršćani ili sluge. Mi svi bi trebali biti to na jednoj razini ili gledat u to. Mi bi svi trebali biti to na jednoj razini ili u to gledat. I svi mi imamo ista sredstva milosti i svi mi imamo istog duha, ali se svi ne kvalificiraju pa ih ne može odabrati, zato su besplodni u Kristovom tijelu. Dakle, mi možemo iz onoga što je rečeno u dijelima apostolskim i nešto ranije vidjeti da je Isus prije odlaska na nebo dao učenicima upute i oni jesu bili podučeni, ali im je on dao zapovjed da ne idu na teren, da ne napuštaju Jeruzalema, iako je njegova namjera da se evanđelje širi do kraja svijeta, da oni budu svjedoci. Po dijelima 1:8 on je njima rekao ne odlazite. Zapovjedio im je da unatoč tome što su bili podučeni, primili obilje znanja, znali tajne o kraljestvu nebeskome, da ne izlaze jer su nesposobni svojim snagama. I to smo juče i prekjuče govorili, a evo ja bi iz objave samo htio to naglasiti, jer to i u objavi kaže. Najprije objava hvala tebi Isuse 7897, što je jedna od temeljnih objava, stalno to spominjemo, dan 50-nice, pored 5941 objave, čin spasenja Isusa Krista i nevjerni Toma. Dakle, on kaže ovako, nakon što su primili Duha Svetoga koji se izlio na njih, dao sam im sposobnost razumjeti sve što sam im prethodno rekao. Dakle, bez da Duh Sveti Boži siđe na vas na ovaj način, da se krstite u duhu i da to bude neprestano rastuće iskustvo, vi ne možete doista pravilno razumjeti i time ni predat silno znanje čiste istine. A ova mi informacija koju ste možda i mogli uhvatiti, to je isto znanje koje Isus govorio svojim učenicima, ali u sobici. On im je govorio čistu istinu koju mi sad imamo u objavama, jel razumijete to? Ali su zapisani samo detalji u Svetom pismu, koliko je dovoljno za one kojima oči nisu otvorene, da bi ako budu poslušni na toj razini, oni mogli uzrast dok se probudit i onda im je objavljeno dublje znanje, jel razumijete princip? Znači, učenici su bili na istoj razini spoznaje ko svi vi u čistoj istini. Oni su bili preblagoslovljeni sa znanjem, jer su bili uz Isusa 3,5 godine. Međutim, Isus odlazi na nebo i on njima daje zadatak, jasno im daje uputu i oni su za to pripremani cijelo vrijeme, ali unatoč tome on njima kaže da se ne udaljavaju iz Jeruzalema, zapovjedi im da čekaju obećanje očevo, a to je da se krste u Duhu Svetome, ispune Duhom Svetim, da prime silu od ozgo, jel tako? I evo u objavi čitamo, dao sam im sposobnost, dakle kad se Duh izlio, razumije sve
što sam im prethodno rekao i onda u skladu s ovim razumijevanjem proglasiti mene osobno. Ja znam kad razgovaram s ljudima i kad postavim jednostavno pitanje, čak i ako su preslušali seminar tog dana, su čuli seminar od 2 sata, ljudi, obično to ste vi, ne mogu složiti jednu suvislu rečenicu u vezi teme. To je zato što niste ispunjeni duhom, što ste samo u tijelu. Jeste razumjeli ovo? I ja to pratim cijelo vrijeme. I kad netko drugi stane pred vas, iako vi to znate i u srcu se slažete, jer ste primili Isusa i duh vam prepoznaje znanje, vi nemate duha da možete druge pridobiti, jer im ne znate skoro išta objasniti. To je zato što ste u tijelu, nemate duha, jel razumijete? I zato je on rekao da se ne udaljavaju, da ništa ne čine dok se ne ispune duhom. Zašto? Jer jedino po duhu ti možeš tako govoriti da druge možeš uvjeriti, obratiti, probiti ih i hvala ti se dovesti Kristu. Jeste razumjeli ovo? I stoga svi morate žuditi to iskustvo, to je za sve. Pazi, bili vi u aktivnoj službi ili samo kršćani, svi imaju istog duha, svi bi trebali uložiti napor, svi bi se trebali ispuniti na svoj razini služiti, ali treba izdvojiti ipak, jer to različito, one koji aktivno služe i one koji su samo kršćani. A jasno je kad kažemo samo kršćani, da ne mislimo da su oni neki niži sloj, nego su samo kršćani. Pri tome mislim da nisu u aktivnoj službi, ali razumijete ovo? Ali svi imaju istu obavezu, stoga ovo ja jako važno da razumijemo, da bi mi žudjeli. Jer kad smo mi pod upljivom duha, ja ću vam ponoviti ono što sam neki dan rekao, volimo te Isuse, to je skroz druga stvar. Dakle, dao sam im sposobnost učenicima, tek kad se duh izlio, objava 7.8.9.7, dan pedesetnice, razumjet sve što sam im prethodno rekao i onda u skladu s ovim razumijevanje, dakle razumijevanje prvo, proglasit mene osobno ili mene samoga, dakle Oca u Isusu, i moj čin spasenja njihovim bližnjim ljudskim bićima. Jer oni, bližnja ljudska bića, trebaju biti obaviješteni o mojoj volji i uzroku njihove bijede. Dakle, u crkvi vam nema istinitih slugu. To je jako, jako mršavo. Nitko ne zna objasniti ljudima čin spasenja. To je jako mršavo, pogotovo u vladajućoj crkvi. A to je najvažnije. Oni pričaju bajke i rodoslovlja i basne starog zavjeta kojeg ne razumiju. Pričaju prirodno i nitko ništa ne zna. Vi pričajte s ljudima, oni su u srednjem vijeku. To je zato što nema učitelja. A onda poslušajte moj seminar o Isusu Kristu i njegovoj žrtvi. Vidjet ćete cijeli svemir u tome. I onda uočite razliku, ne zato što sam to ja, nego uočite razliku i pitajte se koji je uzrok tome. Jeste ovo razumjeli? Dakle, ovo je iznimno važno, da mi uočimo našu impotentnost kao kršćana bez Duha Svetoga, koji nam je dostupan, koji se izlio na crkve, već je on tu, mi ga ne moramo čekati, oni su ga čekali 49 dana, zato se zove pedesetnica, 49 dana su ga čekali i onda se izlio, sad se izlio, djela 2.33, sad se izlio, primio obećanje očevo, izlio ga i to je ono što vi sad vidite i čujete, kaže Petar, u svezi toga što su ovi vidjeli u Jeruzalemu, kad su se ovi ispunili duhom i progovorili drugim jezicima, kako im je duh davao zbori, nije li tako, u dijelima 2.1-4. Dakle, tek tad, i sad vi slušajte priču koju, jer kad bi učitelji bili prosvjetljeni, ne bi mogli izgovori Marino ime. Ona nema veze s ovim nikakve. Nikakve. Njezina uloga je nikakva skoro. Žena ga je rodila i to je to. Što se nje tiče, njezina uloga je veličanstvena. Što se nas tiče, nebitna. Jeste ovo razumjeli? Što se nje tiče, njezina uloga veličanstvena. Ona je svoj zadatak ispunila savršeno. Što se nas tiče, njezina uloga je ko Josipa, ko Ivana Krstitelja, ništa. Ali zbog mraka u ljudima koji se nazivaju učiteljima, onda to izostaje. To je ovo što je, ovo je nemoguće shvatiti bez duha i to vam cijelom narodu izmiče jer nitko nema duha. Jer da imaju duha, onda bi Isusa proslavljali. Ivan 16.14 i ovo bi bilo jasno. I znali bi da to nije omalovažavanje Marije, nego njezin pravi položaj. Ona je veličanstveno ispunila svoju ulogu, ali ona je nebitna.
u cijeloj priči. Rodila ga i to je to. Čin spasenja, to je sve što je bitno. Onda milost stečena tim putem i duh koji se izljeva za postignuće cilja. Marija nema veze s time. Zato se ona uopće ne spominje u djelima apostolskim i uopće se ne spominje u poslanicama i uopće se ne spominje u otkrovenju, osim kroz zablud opet neprosvjetenih učitelja koji misle da ona žena iz otkrovenja 12.1, no nije, nego je to crkva i to istine, ta crkva koja zrači ljubavlju, obasjana suncem, hoda po mjesecu ili u vjeri, hvala ti se, čvrstoj ko stijena, i ima krunu 12 zvijezda, ima istinite spoznaje o dobru istine, i to je istinska crkva koji na svakom drugom mjestu žena predstavlja crkvu. Volimo te, jel ovo vi razumijete? Dakle, da ponovimo, i sad to ste vi, vama se mora pojaviti žudnja da budete ispunjeni u svjesnosti o vlastitoj impotentnosti kad vidite koji sveti zadatak nam je postavljen, jer ta žudnja otvara srce da možete primiti. Stupanj primanja odgovara stupnju žudnje, a nje nema. Jer ja gledam ljude koji su doista pod mojom službom, bilo direktno kad bi duh sišao dok sam govorio ili po polaganju ruku, bili kršteni u Duhu Svetom, imali su svakakva silna očitovanja i letili su po sobi, i od tamo na ovamo oni se nisu makli ni koraka i nikoga nisu priveli Isusu, ništa korisno nisu napravili osim što dolaze na druženja. Meni to puno govori. Volimo te Isuse, hvala te Isuse, dok bi njihova služba trebala neprestano rast. Tome ima uzrok. Stoga ja hoću da mi razumijemo da je ova biblijska poduka dio nove kretnje duha, koja gleda u mnoge nedostatke, hvala te Isuse, u zajednicama, da bi se otklonili. A to je i moguće, jer su nam sva sredstva milosti dostupna. Pa da ponovimo, dakle, Isus ide na nebo. Mi moramo znati točno u kom vremenu živimo i što Isus očekuje od nas. Isus ide na nebo i On daje svojim učenicima, crkvi, određenje jasno i glasno. I to je za njih i za sve dok ne dođe, jer je rekao 20. stih Mateja 28, učite ih da vrše sve što sam ja vama zapovjedio, i gle, ja sam s vama sve do kraja ovog razdoblja, ili kako neki prijevodi kažu, do kraja ovog svijeta. Stoga to važi do kraja ovog svijeta, a ovaj kraj svijeta još nije došao, pa znači to i dalje važi. I to važi za njih i za sve učenike dok ne dođe, a to smo mi. I ako smo mi primili Isusa u život i time pomirenje po Isusu Kristu, mi onda trebamo imati poruku u srcu po kojoj smo se mi pomirili, i mi odmah postajemo svjedoci za Isusa. I drugim Korinčanima 5:18-21 i 6:1-2 pozivamo u ime Isusa Krista, zaklinjemo, pomirite se s Bogom i postajemo suradnici Božji ili tijelo Kristovo koje u vodstvu glave po Duhu Svetome nastavlja čini što Isus započeo činiti, govoriti o tijelu iz Nazareta. Jesi li? To je pitanje. U novoj kretnji duha stavljamo poseban teret i odgovornost na svakoga ponoso pred Isusom. Volimo te Isuse. Pa onda sad s time ponovo ova misla. Dakle, unatoč tome što su bili puni znanja, jer su 3,5 godine hodali, oni su svjedoci njegovog života i uskrsnuća, bili su s njime, on je neprestano govorio. Stoga su znali tajne kraljevstva Božega. On je njima znao napraviti svemir, jer je on to mogao, malu maketu svemira, oni bi vidjeli svemir, vidjeli bi planete kako se kreću, on bi to napravio, on bi to rekao neka bude i bilo bi, i onda bi on njih podučavao da danas nama zato trebaju teleskopi, i to ni tad ne možemo shvatiti. On je njima demonstrirao, oni su bili podučeni svemu u sobici, narodu slikama, a oni o tajnama kraljevstva Božega. Stoga su oni imali isto ovo znanje koje on sad nanovo objavljuje po duhu kroz Bertu Dude i zove se čista istina. I unatoč tome radimo prelaz Luka 24:47-49, radimo prelaz. Prelaz Djela 1, prelaz. I on njima rekao, zapovjedio da čekaju.
da se ne udaljavaju, da moraju primiti duha. Zašto? Dao sam im sposobnost razumjeti sve što sam im prethodno rekao. I onda u skladu s ovim, jer ja nekad pitam jednostavna pitanja ljude, oni mene ne razumiju što sam pitao, jer ja gledam ovama pitanje jasno, oni odgovaraju ovamo i to nesuvislo. Ljudi, to ste vi. I ja znam da ste vi isti takvi kad trebate u vašoj obitelji, na poslu, u svijetu, bilo gdje, pred drugim vjernikom nešto objasniti. To se ne može prirodnim snagama. I zato nema novih ljudi, nema proboja, nema obraćenja, jer ste vi impotentni. I ovo gleda da se to, ova poduka i ove poduke gledaju da se to promijeni, jel razumijete? Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dakle, dao sam im sposobnost razumjeti sve što sam ili čujem od ljudi kad mu neko nešto govori od ekipice, njemu se zamrači, on ne može uopće slušati jer ovaj ga plači, opet u krivom je totalno film. Ne može se spojiti s njime u ljubavi, ne znam ni približiti Isusa, niti ga dotakne, nego mu teoriju neku objašnjava i na kraju ljudi pobjegnu. To je isti razlog, nema duha pravoga. Stoga ja hoću da mi vidimo cilj kojeg nam je Isus dao i da onda vidimo svoj odmak i impotentnost i da se pitamo koja su nam sredstva dana da prevalimo tu razdaljinu i da žudimo svim srcem, ne zato što sam ja rekao, vi se morate spojiti. Ovo je da bi se vi spojili i vama srce otvorilo, vi žudjeli, jer vi morate žudje da primite. Dakle, dao sam im sposobnost razumije sve što sam im prethodno rekao i onda u skladu s ovim razumijevanjem proglasiti mene samoga ili mene osobno i moj čin spasenja njihovim bližnjim ljudskim bićima, jer oni trebaju biti obaviješteni o mojoj volji i uzroku njihove bijede, da znaju ljudi zašto im nije dobro, zašto pate. Isto tako i o cilju kojeg sam postavio za njihov zemaljski život. Sve to vam je evanđelje o Božjem kraljevstvu i o imenu Isusa Krista, kojeg je Filip propovjedao u dijelima 8, a posebice se to govori u 12. stihu. Time oni sami su trebali znati sve kako bi u istini podučili njihova bližnja ljudska bića. Primite k znanju, najprije je bilo propovijedanje, pa onda djelovanje u potvrdu tome. Razumije? Uvijek je riječ prva, a riječ ovisi o tvojoj spoznaji. Time oni su sami trebali znati sve kako bi u istini podučili njihova bližnja ljudska bića. To je objava 7.8.9.7, imamo i drugu objavu na temu, znači o izljevanju duha na dan pedesetnica, ali ja ću samo jedan dio, volimo te Isuse, kaže ovako, dakle objava 8.516, oni su sami morali posjedovati istinu kako bi ju predali dalje. Pa iako su tijekom mojih godina podučavanja oni bili podučeni u istini od strane mene, izljevanje duha se unatoč tome moralo najprije dogoditi tako da bi onda oni inteligentno i jasno prepoznali njihov zadatak i više ne bi bili opterećeni neznanjem, jer oni su bili podučeni kroz duh od strane mene samoga, koji sam ostao s njima kako sam obećao. To je po Mateju 28.20. E, tek onda, ne prije, prije toga Petar nikoga nije obratio, nikoga. Prije toga Petar nikoga nije iscijelio. Prije toga je Petar išao na pecanje. Ali čim se Duh Sveti Boži izlio na njega i on primio silu od dozgo i po tom duhu shvaćanje, nakon što su se narodi i narodnosti uzbunile, hvala ti Isuse, jedni bili u čudu, a drugi se podsmjehivali, on je njima odmah citirao pismo, oni tad nisu imali novi zavjet, nego stari zavjet, i citirao im je proroka Joela, to je Joel, hvala tebi Isuse, treće poglavlje, drugo poglavlje 28. do 31. stih, ili u Šariću treće poglavlje 1. do 5. stih, i on je njima održao propovijed o Isusu.
I nakon propovjedi o Isusu u duhu, po Svetom Duhu, se 3000 ljudi obratilo, jer ih je Petrova riječ do dubine njihovog srca potresla. I oni su se pitali, što nam je za činiti? I kad je on propovjedao, to je djela drugo poglavlje, kad je on propovjedao u djelima deseto poglavlje, onda se isto dogodilo, jer se cijela Kornelijeva kuća sa svom rodbinom obratila. Jer je Petar govorio o Isusu. Nema druge poruke, poruka je Isus. I ako neki učitelj ima neku drugu poruku, on nije učitelj podignut od strane Boga. A pogotovo ako je neko drugo ime, onda je direktno od vraga. Jer nastoji istisnuti Isusa, to je duh Antikrista. Kad bilo koje ime stoji pored i u bilo kojoj mjeri istisne Isusa, to vam je Antikrist. Volimo te Isuse. I onda je Petar, pun duha svetoga, održao propovjed. I ovo je bilo, hvala ti se, na dan pedesetnice, a djela deseto, 10 godina nakon toga. I ja nemam razloga za sumnja da i ovih 9 godina između on ima istu propovjed. I onih 10 godina izveli 20, koliko je živio, istu propovjed. Nikakvu drugu propovjed on nije ima nego Isusa. E, di je tvoj Isus? Tebe je strah otvoriti usta. Tako i Petar išao pecati, sakrio se od problema i nijem znao otvoriti usta. Jeste to primijetile? Da su mu se gaće tresle kad je Isus bio i izdan i predan i da je pobjegao i da ga je zanijeka 3 puta. Ali tako? Volimo te Isuse. Jesmo li to možda mi? U svo znanje i poznanje Isusovo očitovanje i objavljenje i sve darove i hvala te Isuse, blagoslove. Koliko puta u danu kad se pojavi prilika, mi njega zanijećemo da ne izgubimo neku vremenu korist ili ugled među ljudima. Je li tako? Pitajte se koji je razlog tome. Dakle, tek nakon toga je Petar mogao govoriti. I to što on govori je postiglo ono za što ga Isus poslao. A to je da se ljudi obrate, da predaju život Isusu, jer zato smo na zemlji i zato služi Kristovo tijelo, što je crkva, što smo mi kao udovi tog tijela. Tek nakon toga je Petar počeo moliti, djelovat, i u dijelima 3. poglavlje su on i Ivan molili za čovjeka koji je bio hrom od rođenja, kojega su svi znali, kojega je Isus vidio, jer ga je svaki dan vidio kad bi dolazio u hram, ali ga nije iscijelio, jer ga je ostavio za Petra i za Ivana da mu se proslavi ime. I onda su oni čovjeka ozdravile i onda su počeli dijelima proslavljati Isusa, jer su tog čovjeka svi znali i nitko nije mogao zanijekati čudo koje se dogodilo. I tako su skrenuli pažnju na sebe i onda su opet mogli posvjedočiti, proslaviti Isusa. To se dogodilo tek nakon što se duh izlio, jer inače njihova priča nema pokrića. Nakon toga su krenula progonstva. To vam je cijeli slijed. Najprije, hvala ti se, uputa, pa obećanje, pa ispunjenje, pa onda djelovanje, pa progonstva. I onda su krenula progonstva i onda oni nisu ustuknuli pred tim progonstvima, nego su se opet, evo djela 4.8 kaže, kad su ih ovi iznapadali, volimo te Isuse, pazi, postaviše ih u sredinu, pa ih stadoše ispitivat kojom silom ili kojim imenom vi to učiniste, djela 4.7, a tad im Petar, ispunivši se Duhom Svetim, opet se ispunio, reče glavari, pučki i starješine, i onda im opet počne svjedočiti o Isusu. Vama treba za svakodnevan život, za susrete s ljudima, za protivljenja ljudi, za uvrede, za napade, vi ste gotovi bez Duha. Prirodno, svojim razumom, u strahu zbog gubitka ugleda, novaca, što će drugi ljudi, pa reći, pa što ćeš ti napraviti za Isusa? Pa ništa. Ništa. I zato nema ničeg. I onda se Petar opet ispunio Duhom Svetim, hvala tebi Isuse, i onda on njima održa propovijed o Isusu.
I nakon toga su im zabranili da govore o Isusu, a oni su im rekli u Djelima 4:19 i 20, nisu oni zašutili, poštovali ljudski krivi autoritet i stali na stranu đavla, namjesto na stranu Isusa koji je rekao da ga ne smiju zanijekat pred pokvarenim i preljubničkim naraštajem, po Marku 8:38, nego su rekli: sudite vi što je pravo pred Bogom, da mi slušamo vas ili Boga. Mi ne možemo, a ne govori što smo vidjeli i čuli. I onda su se svi zajedno okupili, cijela crkva, Djela 4:23-30 stih, i onda su se pomolili opet. I nakon što su se pomolili, nakon što su krenula progonstva, oni nisu tražili da im sredi neku hvala te Isuse jeftinu kartu za Južnu Ameriku da pobjegnu iz problema, nego su se molili da im da da svjedoče njegovu riječ smjelo i da spusti svoga duha da bude ozdravljenja i znamenja i čudesa po imenu svetom sluge njegovog Isusa ili sina, kako neki prevod. I kad su se pomolili, cijela se kuća zatresla, svi su se opet ispunili Duhom Svetim. To je sad već treći put se Petar ispunio. Najprije na dan pedesetnice, pa onda u Djelima 4:8 i sad opet u Djelima 4:30. Opet su se ispunili Duhom Svetim. I što se dogodilo? U 31. stihu: sa smjelošću govorahu riječ Božju. I onda kaže niže u Djelima 5:12 kako su se po rukama apostola događala mnoga znamenja i čudesa u narodu. A onda opet imamo 15. i 16. stih: su ljudi iz cijele okolice Jeruzalema, svih sela, dovodili bolesne, stavljali ih pored puta da ih makar Petrova sjena dotakne, i koji god da bi se dotakli sjenom, ozdravile bi. E, to je što Isus očekuje od nas. I tako dalje, i tako dalje. Hvala tebi, Isuse. Ja bih htio da vi razumijete da je to što Isus očekuje od nas i da je to ono što će se događati istinitim kršćanima. Jer čim uzvjeruju doista u Isusa, odmah ih svijet mrzi. Čim doista uzvjeruju u Isusa, odmah ih svijet mrzi. To je čuveni Ivan 15. poglavlje, pa onda stihovi 18 do kraja poglavlja govori o tome da istinske kršćane svijet mrzi zato što su to dvije protivne struje. Ja hoću da mi ovo razumijemo. Hvala tebi, Isuse. I još jedna stvar, evo kad smo već spomenuli, mogli bi mi ostati tu da... Dakle, mi moramo ovo razumjeti što se od nas očekuje. Mi svi ćemo odgovarati za ovo pred Isusom. Mi imamo odgovornost. Dakle, rekli smo, ovo nisu svi uočili, ali neki su uočili. Ja sam uočio ovo. Uočio je Kenyon, uočio je John G. Lake. Da je najveće čudo i najizrazitiji znak da je čovjek ispunjen Duhom Svetim, jer ima puno krivog duha zašto se misli da je pravi duh. Ne ti neki navodni jezici, iako su jezici božanski znak i doista djelovanje duha, ali ne svi kako ljudi misle, ne ovo sve što se događa, ali da je najsigurniji znak da si u Duhu Svetome nesebična ljubav koju su oni pokazali. Jer je to isto to poglavlje. Znači, najprije su se ispunili duhom, onda je bila, ja bih htio da mi pratimo, točno da pratimo slijed događaja. Onda je Petar molio, govorio, onda su se oni pokajali, onda je on njima rekao da se moraju obratiti, krstiti, da će primiti dar Duha Svetoga. Hvala ti, Isuse. I mnogim je drugim riječima svjedočio i zaklinjao govoreći: Petar, spasite se od ovog pokvarenog naraštaja. I tad su se oni što rado primiše njegovu riječ krstiše, i u onaj dan im se pridruži oko 3000 duša. Pazi sad ovo, pazi. I bijahu postojani u apostolskom nauku i zajedništvu. Zašto ljudi nisu postojani u zajedništvu? Zato što su u prirodnom. Zato što imaju prirodni odnos prema Isusu, pa onda prirodni odnos prema svom zemaljskom životu, pa onda prirodni odnos prema ovoj misiji, pa onda prirodni odnos prema meni, pa onda prirodni odnos jedni prema drugima. I zato je situacija tako loša i zajedništvo je teško uspostaviti, jer je to zajedništvo duha, a ne zajedništvo ljudi koji se okupljaju, hvala ti se, da bi nešto pomezili, igrali malo na balote ili gledali utakmicu. Nije to okupljanje ljudi. Dakle, dok se mi ne ispunimo duhom, i to rastuće više, mi ne možemo imati zajedništvo duha, a to je jedino istinsko zajedništvo.
I stoga se mi spuštamo na ovu razinu. Nećemo pričati o fantastičnim idealima zajedništva tamo gdje zajedništva nema. To vam je kao da dođete u vrtići tamo među 50 djece, vi počnete govoriti hvala ti Isuse, što će oni koji počnete ih organizirati tako kao da će sad oni voditi firmu. Pa njih zanima, čovječe, kako se zove, hrenovka i parizer i igračka neka i kako će nekome baciti loptu u glavu i tako, to, na toj su razini ljude. Većina nazovi kršćana. Hvala tebi Isuse. Ali ja hoću da mi uočim, jer tome postoji razlog. Zašto toliko rasulo u kršćanstvu, zašto tolika mržnja među ljudima i ovdje u zajednici, zašto stalno netko nešto filozofira, komplicira? Zato što su prirodni, nemaju duha. Misle da su savršeni, pa sve druge osuđuju, odbacuju jer nisu kao oni savršeni. I tako na sve strane, na svim razinama. To vam je zato. Pazi, evo ovako. Vidim ja da ovo Isus opet na drugi, nisam ja mislio na ovu stranu, ali evo Isuse, hvala ti, evo Isuse, ovako ćemo danas. I znači kažu oni da je najizrazitiji, evo ostaćemo tu, najizrazitiji dar, da bi čestno, evo nismo, počeo sam govorio o čežnji, a moram najprije prikazati ono za čim čeznemo i pokazati nedostatke, pa ćemo po putu kako se to barata s time. I bijah upostojani u apostolskom nauku i zajedništvu i lomljenju kruha i molitvama, postojani u zajedništvu, u apostolskom nauku, hvala ti Isuse, u sljedbeništvu Isusa, postojani. Ne samo 2-3 dana kad je jača sfera, onda ništa 6 mjeseci dok ne dođe seminar, a u međuvremenu rasula, nego postojani, hvala ti Isuse. A strah dođe na svaku dušu i mnoga su se čudesa i znaci događali po apostolima. Recimo u 5. poglavlju imate znakovito čudo. Petar je izgovorio riječ nad Ananijom i Safirom koji su slagali Duha Svetoga, nisu morali. Govori isto ovome, znači prodavanju imovine i davanju za Kristovu stvar. I ovi nisu bili prisiljeni prodati, dat, ali su prodali i slagali. Nešto su dali, a zadržali za sebe, rekli su da su dali sve. Dakle, niko ih nije silio da daje, ali su slagali Duha Svetoga i oboje su umrli po Petrovo riječ. Pa je to isto jedno malo čudo bilo. Ne znam da li to radi u današnje vrijeme, ja se nekako nisam zanimao s tim djelovanja, ali vjerujem da to isto važi za danas i da ljudi koji lažu Duha Svetoga tako štetuju. Možda ne umru na licu mjesta, ali im se dogode svakakve stvari. Hvala te Isuse, jer je laž je grijeh. Pazi, a ovi koji su bili, vjerovali su bili zajedno i sve im bijaše zajedno. Ovo je najveće čudo i dokaz da je Duh Sveti u nama i među nama. Tamo idemo. Svi koji su, znači mi pričamo trenutno o 3000 plus 120 duša. Mi imamo problem se uskladi sa 50 duša. Veliki problem. Znači mi imamo, znači kad dođemo do 50 duša, znači počnemo pucat po šavovima. Jedno 5 bi bili voditelji, bar 3 glava misije, hvala ti Isuse. Nekome se podloži, to nema šansi, ako je to znak da je Duh prisutan. Čim je Duh prisutan, odmah je podložnost. Podložite se jedni drugima u strahu Kristovu. Hvala ti se Efežanima 5.21 je nakon Efežana 5.18. Nemojte se opijati vinom, nego se ispunjavajte duhom. I odmah kad dođemo do 50, znači tu već je granica eksplozije. Ja bih htio da mi uočimo problem. Nova kretnja duha gleda u to da se problemi uoče, istaknu i riješe, da se ponudi rješenje. Ja ne ističem problem bez da ponudim rješenje, to smo već naučili. Volimo te Isuse, pa ćemo mi ponuditi rješenje, kao što smo ga nudili za ove koji su u porazu, zli duhova, ne bi trebali biti, za ove koji su bolesni, postoji tome razlog. Dakle, a svi, ajmo sad svi zajedno reći svi, a svi, ne čuje vas niko, a svi, koliko njih? Svi. A volimo te Isu. A svi koji su vjerovali bijahu zajedno. To vam je takozvana duhovna obitelj. Znaš, kao ovdje je prirodna, tamo je Kristova krv. Ta vam je iznad prirodne krve. I sve im bijaše zajedničko.
To vam je najizrazitiji, to bi trebalo gledati u crkvama, hvala ti Isuse, a ne koliko galame na službe. U to gledamo, jer smo već rekli da u to gledamo od sad nadalje, to jest ne od sad nego od prije par dana, na našim ljubavi služimo kad se okupimo. Sve im je bilo zajedničko i nitko nije oskudjevao u ničemu, to sam ja nadoda s drugog mjesta, jer bi prodavali posjede i imovinu i dijelili ih svima. Kako bi kome trebalo, a ne kako je tko imao krive prohtjeve. Neki misle, nazovi kršćani, da treba sve dijeliti svima, pa i onima koji imaju prohtjeve, znate. Ne kako je kome trebalo, po kršćanskoj norme. Ako imate što za pojest i čime se odjenut, to je dovoljno. Je li tako kršćanska norma? Hvala ti Isuse i da imaš gdje spavat i to je to. Zato se mi trebamo pobrinu za sve, a drugo sve na duhovno. Dakle, trebalo, a ne prohtjeve. Jer ljudi su obično isto kršćani, jesu možda, ali su bebe. Onda oni žive svjetovan život i misli da je to što im treba. Ne, to su krivi prohtjeve i zato te duh utrnut i zato ti ne rasteš, jer si ga prenatrpao sa svjetovnim. Dakle, ne ono što ti je prohtjev, nego potreba mora biti namirena, a sve uloženo u kraljevstvo, da se druge duše privedu Kristu i da se mi duševno razvijemo. Jesmo razumjeli u što gledamo? I prodavali bi posjede i imovinu i dijelili ih svima kako bi komu trebalo. I svaki dan bi postojano i jednodušno bivali u hramu i po kućama lomili kruh te uzimali hranu radosti i prostodušnosti srca, hvaleći Boga i uživajući naklonost sveg puka. To bi bio narod. A gospodar je danomice, to znači svaki dan takvoj crkvi, pridruživao one koji se spašavahu. Uočimo svaki dan. I onda isto to, znači odmah čim su se ispunile, pazi odmah, dakle ovo je jako važno, čim su se ispunile, treći put Petar u dijelima 4.31, pošto se pomoliše mjesto na kojem bijahu sabrani, potrese se i svi se napuniše Duha Svetoga, te sa smjelošću govorahu riječ Božju. Pazi, a u mnoštva oni koji uzvjerovahu bijaše jedno srce i jedna duša, i nijedan nije za što od dobara svojih govorio da je njegovo, nego im sve bijaše zajedničko. Ovi mora bi da su bili puni Duha Očevo, hvala ti Isus. Inače ovo ne bi bilo moguće. I apostoli su velikom silom davali svjedočanstvo, evo ga, o uskrsnuću gospodara Isusa. Dakle, nisu svi u ovoj grupi davali veliko svjedočanstvo, nisu svi bili u poslanju, ali su svi prodavali sve što su imali i bili nesebične. Zato ti isto treba Duh. Ja mislim da to pravi raspored i zato upiremo na davanje, na odvajanje od materije, na podizanje pogleda prema bližnjemu, najprije u zajednici, Galačanima 6, 9 i 10, a onda prema svim ljudima. Pa ćemo vidjeti da li će se i kako tko kvalificira da bude pozvani, određeni, pomazan za službu, ali ovo je za sve. Jeste razumjeli princip? A ne sad čekat ne znam koji poziv, a promašiš najjednostavniji da podijeli svoj kruh sa gladnim, je li tako? I velika milost, dakle davali su veliko svjedočanstvo uskrsnuću gospodara Isusa, i velika milost bijaše na njima svima. Među njima, naime, nitko, kaže mnoštvo, nije bio u oskudici, jer koji god bi posjedovali zemljišta ili kuće, prodavali bi i donosili utržak od onoga što se prodalo, te stavljali do nogu apostola, a dijelilo se svakome kako bi kome trebalo.
ne kako netko misli da bi se trebalo podijeliti po prohtjevima, jer ima ja sam vidio vremenom ima svakakvih prohtjeva. Ja sam neki dan pričajući o jednom sastanku gdje je bilo 8 duša i gdje je bilo zajedništvo na visokoj razini u ljubavi, hvala ti Isuse, podijelio s vama da sam dva puta unutar tih 6 sati koliko smo mi bili u zajedništvu, i to je do sad najjači doživlja zajedništva za mene, ja sam dva puta imao izljev duha. Ja sam se dva puta ispunio duhom. Dva puta me Duh Sveti Boži prožela. I kad sam ja bio ta dva puta pod izrazitim uplivom duha, moja duša, ja vam prenosim, ovo sam rekao, je jako važno da razumijem, jer ja razumijem o čemu govori, ja to imam već, ali nažalost samo s jednim brojem ljudi, zato što je to zajedništvo duha, ne može biti zajedništvo jednoga, ne zajedništvo drugog, zajedništvo ljubavi. I moja duša se je izlila na njih i ja sam osjetio da nestajem. I u tom stanju ja sam osjetio jednotu. I u tom stanju sam ja imao objavu o ovome i ja sam imao poriv da im dam sve. Jeste razumjeli ovo? Prema tome ja znam točno o čemu govorim. I to je moguće samo pod uplivom duhom, kad smo ispunjeni duhom. Inače, hvala tebi Isuse, mi nismo u dobrom stanju. Hvala tebi Isuse, evo samo ja sam tu izdvojio John G. Lake-a, on je to krasno uočio, pa ćemo to reći, ja bih čak možda i s time završio. Dakle, znači ovako, ja poznajem to stanje, ali ovakav upliv ja nisam prije doživio, dva puta. I to je ono što se kaže, opet sam se ispunio duhom. I kako moja razina, o tome ćemo govoriti u danima, jer to su procesi koje ljudi ne razumiju, pa imaju svoje svakakve ideje. Kako moja razina zrelosti raste i moja je posuda sve čišća, zračenje božanskog duha ljubavi me može sve jače prožet i onda je moje iskustvo intenzivnije, a kvaliteta mog djelovanja sve bolja. A ne da se ja nisam na jednoj nižoj razini isto bio ispunio duhom, ali sam se mogao ispuniti koliko sam se mogao ispuniti na toj razini. I to se jasno vidi u poredbi sa talentima, jer je on dao svima koliko mogu primiti, tako kaže. Matej 25:14-30. On je dao svima koliko mogu primiti, ne koliko bi on htio. Ali ako si vrijedan s malo, onda se ti proširiš i možeš primiti više. Stoga je ovo što sam zadnje primio, to je zadnje kad sam se izrazito ispunio duhom, najjače do sad. Ja sam se jednostavno prolio po cijelom prostoru. Ja više nisam imao ja, nego smo bili mi za mene. A ja vjerujem da i one, da ih je bilo tad pita, da i ne bi bili daleko od toga, jer je takva bila prisutnost duha. Prema tome ja znam gdje mi trebamo doći, ali to nije moguće prirodno. Jer kad smo u prirodnome, onda je drugi sistem, onda su već računanja prisutna. I zato nemamo zajedništva, jer smo u prirodnome. I to stanje nije zdravo za nas, to nešto govori o nama. I mi se moramo ispuniti sa Duhom Svetim da uđemo u zajedništvo na koje smo pozvani u Kristu Isusu, jer takvo zajedništvo nas čeka u očevoj kući. I ako ga ne postignemo, ostanemo van, izvan očeve kuće, s onu stranu vrata. Dakle, John G. Lake iz propovjedi njegove vade kaže, ljubav je najveće očitovanje od svih. I ja se slažem, ovo je konačni cilj, jer ovo je očeva kuća, ovo je nebo. Mi znamo da ovo nebo, jer imamo u Evanđelju ljubavi 2, što je knjižica broj 12, imamo u zadnjem poglavlju, oko nije vidlo, uho nije čulo, prema 1. Korinčanima 2:9, točni prikaz odnosa anđela nebeskih ili djece Božje na nebu, i točno je to. E tamo idemo. Dok mi ovo ne postanemo, ne ulazimo mi u očevu kuću. Znate da crkve imaju svoju fantastičnu ideju o kraljevstvu Božjemu, koja je potpuno pogrešna, oni ne znaju ništa.
Ništa ne. Meni je bilo, bio najbolje na moj prijatelj u teretanu, smo znali ići u Zagrebu, katoličke pozadine, dobar dečko, bio je trener, još je vjerojatno trener. On meni kaže, prije nego što sam mu dao knjižice o smrti i umiranju, jedina moja ideja, prema svemu što sam do sad čuo u crkvi, a to mi je govorio u svojim 30. godinama i malo više, jedina moja ideja o kraljestvu nebeskom je bilo crno i bijelo, svjetlo i tama, to je sve što ja, on nije ni znao ni tko je, ni što je, ni što je duša, ni što ga, ništa. E, takvi su otprilike ljudi, a pripremaju se za nešto. Logično je da to za što oni nemaju nikakvu ideju, njima ne uvjetuje život na zemlji da žive svjetovno, nije li tako? Jer većina ni ne vjeruje da će žive nakon smrti, a kamo li da vjeruju doista u ono što objave, recimo, jasno govori o tome da i kako sebi pripremamo sudbinu u vječnosti, koje su to razine i što se doista događa. Pa njima nije stvarno uopće da će živjeti kad umre. Najveće očitovanje Duha Svetoga, najveće očitovanje kojeg je Duhom Svetim kršten život ikad dao svijetu, ja ću prevoditi na licu mjesta, nije bio u propovjedanju apostola, nije bilo u predivnim očitovanjima Božjima Boga koja su se dogodila po njihovim rukama. To je bila nesebičnost očitovana u crkvi. Zašto mi nemamo zajedništva? Jer smo u prirodnome. Prirodni ljudi su sebični, svjetovni ljudi. Oni nemaju Duha Svetoga. Oni su i dalje u vlasti protivnika i zato je tako stanje u crkvama. U vlasti su protivnika oni kršćani koji su u ljubavi prema sebi i svijeta, to su sve prirodni kršćani. Zato mi nemamo zajedništva. I nećemo ga nikad imati dok se ne ispunimo Duhom. Možemo mi dolazi i sluša predavanje, oni su Juda je slušao Isusa 3,5 godine. Za stolom je sjedio i umakao je u zdjelu s njime. Ja znam mnoge Jude do sad u mojoj službi. Ne jednog, ja i znam mnoge. Hvala tebi, znam ih i prije nego što su se očitovali kao Jude. Najveće očitovanje Duhom Svetim krštenog života, hvala ti Isuse, koja je dana svijetu, najveće očitovanje dano svijetu od strane Duhom krštenog života, nije bilo u propovjedanju apostoli predivnim očitovanjima Božjeg Duha kroz njihova djelovanja, nego je to bila nesebičnost koja se očitovala u crkvi. Razmislite o tome. 3000 Duhom Svetim krštenih kršćana u Jeruzalemu na dan pedesetnice nadalje, koji su ljubili djecu svojih susjeda baš kao svoju samu djecu, koji su bili tako tjeskovni od straha, who were so anxious for fear their brethren did not have, koji su toliko imali su tjeskovni strah da njihovi bližnji neće imati što jest, toliko su ih ljubili više nego i svoju djecu, da su oni prodali svoja imanja i donijeli novac i položili pred noge apostola i rekli, razdijelite, nosite svjetlo i vatru i čudo ovog božanskog spasenja cijelom svijetu. E to je pokazalo što je Bog učinio u njihovim srcima. O, koliko bi ja želio da mi pristignemo na to mjesto gdje je bila ova crkva, gdje je ova crkva bila krštena u tom stupnju nesebičnosti. To bi bilo veće očitovanje, dakle taj stupanj nesebičnosti, veće očitovanje, jer kaže davalo se kako je kome trebalo. I sad mi vidimo potrebu drugoga i nas ta potreba boli i mi se odvajamo od onoga materijalnoga što nam je on i onako dao za milostivo, milošću svojom za mudro upravljanje, i nama je potreba bližnjega iznad toga i mi onda njemu to dajemo i tako postajemo božanski. Na to smo pozvani. To je Isusova vlastita riječ iz Luke 12, 33, 34. Točno to i govori.
iz Mateja, hvala te Isuse, 19.21, ako hoće tebe savršen. Naravno, možemo mi ostati na ovoj razini srednje žalosti, ispod prosječnosti, tako životariti, ući negdje u kraljevstvo, tamo negdje na granici negdje, znaš, ono, između kraljevstva Božjega i druge države, tu ima ono granično područje, sumračno, možemo mi i tamo završiti, ali ovo je bolje. To bi bilo veće očitovanje nego iscijeljenje, veće nego obraćenje, veće nego krštenje u Duhu Svetome, veće nego jezici. Shvatio je John Gillek. To bi bilo očitovanje ljubave iz 1 Korinčana 13, o kojoj toliko mnogo njih propovijeda, ali je ne posjeduju. Kad čovjek proda sve što ima za Boga i razdijeli to za dobro kraljevstva, to će govoriti glasnije o ljubavi nego svi evanđelisti koji pjevaju o ljubavi i suprotstavljaju se jezicima i drugim darovima duha. To će glasnije govoriti taj čin. Hvala ti Isuse. Nema više grabljenja za samog sebe. Nema više lova za najveću moguću zaradu. Nema više jurnjave da se sebe i svoje prijatelje stavi na najutjecajniji položaj. Sve te stare karakteristike su nestale. Oni su bili doista spašeni. Od čega? Od neljubave. Jel vi znate da svijet ne zna, to sad važi za sve crkve, od čega se spašavaju? Aj pitajte vi vaše crkve od čega se spašavaju, pa ćete vi da ne znaju. Oni ne znaju od čega se spašavaju, od neljubave. Od neljubave. Grijeh je posljedica neljubave. I to što se tebi grijeh očistio, nisi ti spasio od neljubave, ti si neljubav. Pitajte ih od čega se spašavaju doista. Niko ne zna, pa ne bi živjeli tako. Pitajte ih od čega se spašavaju. Od neljubave. To nitko ne zna, ne bi živjeli tako. Ja pitam stalno ljude kad mi dođu potrebiti, pa ih moram pitati kako gledaju na Isusa, na čin spasenja, na svoje predanje, na svoj život u ljubavi, jer život van ljubav je grijeh i zbog toga se ljudi razboljevaju. Ne zlonamjerno da bih osudio, odbacio, sebe uzdignuo, nego da čovjeku pomognem. Moram doći do njegovog problema koji se mora otkloniti da bi on primio. Oni su bili istinski spašeni jer njihovo srce je bilo poput srca Isusova. Njihova duša je bila poput duše Božje. Oni su ljubili kako je Bog ljubio. Ljubili su svijet, ljubili su griješnike, tako da su dali sve svoje da ih spase. E tamo idemo. To nam je plan. Na Bogu služimo. Ovoj ljubavi se podložiti, koja je toliko ljubila svijet, da je dala ono što je najdraže po Ivanu 3.16, da je žrtvovala sebe. Evo ovdje ćemo stati, shvatili ste poruku, bilo bi previše dalje pričat. Opet smo krenuli na drugu stranu, nisam to skroz mislio, ali hvala ti, nastavljam u nekom drugom gradu, ostanite uključeni. Bit ćete ozračeni, najbolje tek dolazi. Amen.